Drage kolegice i kolege, dobar dan. Zahvaljujem vam na odazivu. Na početku nije da se ne volimo družiti s vama, ali kad se puno družimo s vama, to onda znači da mi imamo neke probleme. Imamo neke probleme koje ne možemo riješiti s našim socijalnim partnerom, sa ministarstvom, koje ne možemo riješiti razgovorom, dogovorom, prepirkom, kompromisima s našim socijalnim partnerima, već eto, moramo na neki način pokušati vršiti pritisak i putem javnosti. Ovdje smo danas zato što imamo problema s nekoliko stvari. Prvo i osnovno sa granskim kolektivnim pregovorima koje u ovom trenutku nema ni jedna javna služba u ovoj zemlji. Dakle, sustav prosvjete cijeli je nepokriven granskim kolektivnim ugovorom, kao i sustav znanosti i visokog obrazovanja. Ja ću ovdje reći samo da su granski kolektivni ugovori za naš sustav, a Željko će vam kasnije reći nešto sigurno i za sustav prosvjete, izrazito bitni. Dakle, bitni su za sve zaposlene na znanstveno-nastavnim i znanstvenim radnim mjestima, ali jednako tako i za naše zaposlenike u administraciji, na nenastavnim radnim mjestima, dakle, zbog regulacije smjenskog rada, rada u turnusima, projektnih radnih mjesta i svih onih drugih stvari koje nijedan drugi propis zapravo ne regulira. Mi smo se s našim granskim ugovorom potrudili ponuditi i neka rješenja za budućnost. Naši fakulteti se suočavaju sve više i više sa zapravo manjkom studenata. Te probleme ne želimo gurati pod stol, ne želimo ih zanemarivati, već ih želimo na neki način pokušati regulirati i usmjeriti u jednom smjeru koji će biti dobar i za naše zaposlenike, ali jednako tako i za sve ustanove, čelnike ustanova, pa i ovo ministarstvo. Dakle, kolektivni ugovor nije dokument sindikata, kolektivni ugovor je dokument koji podjednako kao i sindikatu i njegovim članovima treba i ovom ministarstvu i svim zaposlenicima u sustavu. Zašto smo pomalo već frustrirani vezano uz pregovore o kolektivnom ugovoru? Pa zato jer naši pregovori traju od 15. ožujka 2023. U prosincu 2023. mi smo ovom ministarstvu uputili, po našem sudu, gotov tekst cijelog granskog kolektivnog ugovora. Od tada do danas nismo dobili ni jednu jedinu povratnu informaciju o tom ugovoru. Uvijek je nešto drugo priječe. Ministrove obveze, pa donošenje zakona o plaćama, pa onda idu izbori, pa ne možemo, pa okej. Prođu izbori, imamo opet istog ministra koji je manje više informiran o svim stvarima, ali onda nisu imenovani državni tajnici. E, sad su imenovani državni tajnici i sad stvarno više nema apsolutno nikakvog mogućeg izgovora, niti ćemo ga mi dopustiti, a da ne započnemo pregovore za granski ugovor čim prije. Dakle, ovdje sad još jednom poručujemo ovom ministarstvu i ministru. Idući tjedan očekujemo termin za početak, odnosno za nastavak naših pregovora za granski kolektivni ugovor. Ako taj termin ne dobijemo idući tjedan, onda ćemo vas informirati o terminu, mjestu i sudionicima prosvjeda ovdje ispred ovog ministarstva. Naprosto, mi drugog izbora više da natjeramo ovo ministarstvo za stol nemamo. Drugi, izrazito bitan segment su zapravo koeficijenti. Ja ću vas podsjetiti da su ova dva sindikata zajedno sa učiteljskim grupama još za vrijeme kreiranja same uredbe o koeficijentima prikupili 35.000 potpisa zaposlenih u prosvjeti i znanosti koji su bili nezadovoljni tim koeficijentima. Mi smo krajem ljeta, odnosno početkom ljeta, dakle prije godišnjih odmora, napravili jednu još detaljniju analizu specifično unutar našeg sustava, dakle znanosti i visokog obrazovanja, gdje smo ljude pitali u kojoj mjeri su zadovoljni, jesu li spremni podržavati aktivnosti sindikata da se koeficijenti dodatno korigiraju, i rezultati su po nas poprilično obvezujući. 76% zaposlenih na ozbiljnom uzorku zaposlenih u sustavu znanosti i visokog obrazovanja je reklo da je nezadovoljno postojećim koeficijentima. A 90% od njih je reklo da se je spremno boriti i podržavati sve aktivnosti koje će sindikat poduzimati da se ti koeficijenti korigiraju. Dakle, mi tu nemamo puno izbora. I zato ponovno ovdje s ovog mjesta
najavljujemo da ćemo kroz idućih cca 2 tjedna korigirati naše zahtjeve za izmjenu uredbe o koeficijentima, o tome naravno informirati i resornog ministra i ministarstvo rada, a onda potom zapravo i sve vas i javnost, kako biste znali šta tišti zaposlene u znanosti i visokom obrazovanju i šta oni zapravo zahtijevaju da se po pitanju njihove pozicije, njihovih plaća dodatno korigira kroz samu uredbu o koeficijentima. Treći izrazito bitan proces koji je trenutno u tijeku za nas u znanosti i visokom obrazovanju su pravilnici o sistematizacijama. Riječ je zapravo o povijesnoj prilici da se neka radna mjesta, neki međuodnosi u radnim mjestima u sustavu znanosti i visokog obrazovanja konačno korigiraju, ujednače, urede. Zašto? Zato što u ovom trenutku sve ustanove, ali apsolutno sve, imaju obvezu otprilike u istom roku, u isto vrijeme donijeti te sistematizacije. To omogućava i našem resornom ministarstvu i ministarstvu rada, ali i sveučilištu i svim ustanovama da uz određenu dozu koordinacije, usuglašavanja i komunikacije zapravo iskoriste taj trenutak i zaista učine sustav uređenijim. Mi smo na to apelirali nebrojeno puta već. Pisali smo i svim našim čelnicima ustanova. Apelirali smo i na jedno i na drugo ministarstvo. Javno smo govorili o tome već puno puta. Rokovi su manje više pred istekom, a ono što vidimo je da s jedne strane nema nikakvih uputa od resornih ministarstava prema našim čelnicima koje bi im trebale pomoć da taj proces odrade. I ono što vidimo je da ne postoji ta razina koordinacije i komunikacije za koju smo se mi zalagali. Ako to zaista taj proces završi na taj način, propustit ćemo jednu izrazito dobru, ja ću ponoviti, povijesnu priliku da napravimo nešto korisno i za zaposlenike, i za same čelnike ustanova, i za sveučilište, a u konačnici i za ovo ministarstvo. Jer bi njima isto tako trebalo biti u interesu da imaju uređen sustav, da su ustroji fakulteta otprilike podjednaki na fakultetima iste veličine, dakle da ljudi za relativno sličan i isti posao ili opis posla imaju iste koeficijente. Nažalost, sad to sve skupa nije tako. I ako se ne desi neka promjena, ako ne dođe do neke koordinacije, postojeća situacija koja nije dobra ostaće zacementirana i nažalost ja ne mogu ništa drugo reći doli toga da to neće biti naša odgovornost i da će ta odgovornost ležati na nekom drugom. Evo, toliko od mene. Željko će vam sad nadopuniti i reći nešto za, naravno, segment prosvjeta.